L kao ljevorukost. Ona ruka koja nam je brža, jača ili bolja u spretnosti je naša dominantna ruka. Najčešće je to desna, pa govorimo o desnorukosti. Manje uobičajena je ljevorukost, te znanstvenici procjenjuju da je takvih ljudi danas u svijetu oko 10%, a među njima ima dvostruko više muškaraca. Vrlo su rijetki pojedinci koji posjeduju jednake sposobnosti u obje ruke i oni se nazivaju ambidexteri. Obzirom da ih ima više, svijet je krojen po mjeri dešnjaka. Pokušajte rezati škarama, upaliti kosilicu ili otvarati konzervu ljevom rukom. Primijetit ćete da vam ti predmeti ne pašu kao kad ih koristite desnom. U povijesti se na ljevoruke gledalo s prezirom i smatralo ih se manje vrijednima. Stari Rimljani su ih smatrali neispravnima, pa su se mnogi trudili postati dešnjaci i tome ih se učilo od ranog djetinjstva. U srednjem vijeku se to još jače nije odobravalo i smatralo se velikom nesrećom, što je išlo do te mjere da se djeci vezala lijeva ruka iza leđa da bi se naučila koristiti desnom, što je graničilo s okrutnim zlostavljanjem, a i nije bilo veoma uspješno. Povezivalo ih se i s vraćanjem i nečistim silama, a ljevoruke žene su proglašavane vješticama. Znamo da su generacijama mnogi roditelji i učitelji prisiljavali ljevoruku djecu na pisanje desnom rukom, smatrajući da je riječ o mani koju treba ispraviti. Da je ljevorukost i sve vezano uz lijevu stranu smatrano lošim kroz povijest, dokazuju i neki izrazi i danas često korišteni. Ako smo ustali na lijevu nogu, tada smo razdražljivi i neugodni prema drugima. Ili ako smo nešto napravili lijevom rukom, znači da smo nespretni i nevješti. S druge strane, biti nečija desna ruka znači biti vrlo dragocjeni pomoćnik nekome. Na mnogim jezicima, uključujući engleski, riječ za pravac desno također znači ispravno. Što uzrokuje ljevorukost? Kao najčešći razlog se spominje podjela rada mozgovnih polutki. Dakle, naš mozak se sastoji od dvije polutke ili hemisfere, lijeve i desne, koje su spojene snopom žišćanih vlakana koji se zove korpus kalozum. Ljevorukima su obje polutke mozga jednako razvijene, dok je dešnjacima razvijenija lijeva polutka koja kontrolira desnu stranu tijela. Ljevaci imaju više žišćanih vlakana u mozgu, pa brže prenose informacije među polutkama mozga, a to im ujedno omogućuje da se brže prilagode svijetu izgrađenom za dešnjake. Po čemu se ljevoruke razlikuju? Evo nekoliko zanimljivosti. Prvo, puno bolje pamte jer su im obje polovice mozga snažnije povezane. Drugo, skloniji su kreativnim područjima i uspješniji su u glazbi, umjetnosti i arhitekturi. Neka od najvećih imena kao što su Leonardo da Vinci, Michelangelo, Picasso i Beethoven bili su ljevoruki. Mnoge glazbenike ljevorukost nije ometala da postanu vrhunski, ali samo zahvaljujući njihovoj sposobnosti prilagodbe, a ne svijetu oko njih. Tako je Jimi Hendrix bio prvi gitarist koji je okrenuo žice na gitari namijenjenoj dešnjacima, a Phil Collins sebi kao ljevaku prilagodio bubnjeve koje je svirao. Treća stvar, ljevaci su češći među genijalcima. Veći su individualci i razmišljaju drugačije od ostalih. Originalni su i kreativni u razmišljanju koje vodi do inovacija. Nikola Tesla, Albert Einstein, Aristotel, Marie Curie, neki su od najvećih umova u povijesti čovječanstva i svi su bili ljevoruki. Četvrto, bolji su u nekim sportovima poput tenisa, bejzbola, mačevanja ili boksa u kojima se traži iznimno brza reakcija koja zbunjuje protivnika naviknutog na reakcije desne strane. Peto, bolji su multitaskingu, odnosno izvođenju više stvari odjednom, jer su tijekom odrastanja bili suočavani s brojnim izazovima zbog kojih su bili prisiljeni razmišljati brže od ostalih, pa im je komunikacija između dvije polovice mozga puno, puno brža. Šesto, češće imaju alergijske reakcije i podložniji su migrenama i nesanici. Sedmo, lakše se naljute. Zbog te jače povezanosti mozgovnih polutki, pa im se osjećaj i razum učestalije miješaju i uzrokuju konflikt. Osmo, čak 5 puta češće stradavaju nesrećama. Zašto? Pa jer je svijet prilagođen dešnjacima. Da zaključimo. Ljevorukost nije poremećaj, bolest ni sramota, već genetski uvjetovan način funkcioniranja mozga. I zato imamo poruku za roditelje
koji primijete da im dijete pokazuje sklonost korištenju lijeve ruke. Nemojte ga ispravljati, kažnjavati, ismijavati ili prisiljavati da čini ono što mu je potpuno neprirodno, a to je da koristi desnu ruku. Takva vaša ponašanja mogu ostaviti duboke nepovoljne posljedice na dijete koje može početi mucati ili teško govoriti. Mogu uzrokovati i emocionalne probleme jer dijete dobije kompleks manje vrijednosti pa se brani agresijom ili se povlači u sebe. Ili mogu dovesti i do mokrenja u krevet, ozbiljnih problema u spavanju i sl. Zbog toga je bitno da roditelji znaju da je remećenje prirodne sklonosti vrlo štetno i da nema nikakvog opravdanja. Ljevorukost je urođena i nije greška koju se treba ispravljati. I svijest se polako mijenja, pa se sve češće izrađuju predmeti prilagođeni ljevorukima. Naprimjer, olovke, miševi za računala, gitare i sl. Danas učitelji znaju kako naučiti pisati ljevoruko dijete. Postoje neke praktične preporuke da se olovka drži oko 3 cm od vrha, da je ruka okomita na donji rub papira i da se ruka nalazi ispod linije za pisanje. I za kraj, uživajmo u različitosti. I razmislimo ako je naš susjed u školskoj klupi ili za stolom u restoranu na vjenčanju ljevoruk. Možda će trebati nešto više prostora. Ako svašta u svijetu nije prilagođeno njima, to nas kao pojedince ne opravdava da mi sami nešto ne poduzmemo. Iako jedna lasta ne čini proljeće, ti budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu.